U svakom slučaju, velika povuka ovog hadisa je da nema nikakvog razloga, niti bilo kakve dozvole može imati da se ljudi vrijeđaju i dijele na bilo kakvoj rasnoj osnovi. Ili bilo kakvoj drugoj, zato što je neko iz jednog naroda, drugi iz drugog naroda. To uopšte nije razum, nije racionalno. Zašto bi neko bio bolji? Zato što je iz jednog plemena, nije iz drugog plemena. Iz jednog naroda, nije iz drugog naroda. To ga ne čini ni boljim, ni gorim. Jer to nije njegov izbor gdje će se roditi i šta će raditi. Nije njegovih ruku djelo u kojem će se narodu roditi i da li se, koje će se boje kože roditi. To je Allahov kader. I po tom osnovu niti je ko bolji, niti je ko gori. Nego Allah je dao ljude različitih boja da bi nam pokazao raskoš svoga stvaranja. Da bi nam u nama samima pokazao znakove svoje svemoći i da je on jedan. I da bi se mi međusobno raspoznavali i znali kad se upoznajemo, ja sam taj i taj, iz tog i tog mjesta, tom i tom narodu pripadam. A ništa više. Ne zbog toga da bi neko bio bolji, da bi neko bio gori. I zbog toga je jedna od najgnusnijih, najružnijih, najgorih teorija koje su se pojavile u ljudskom rodu u 18. 19. vijeku, pa postoji i dan danas, a to su takozvane teorije rase, koja rasa je bolja, koja rasa je vrednija, koja boja kože je bolja, koja boja... To je strašno. Strašno paganstvo prije svega. Strašan džahilijet i daleko od svega što su govorili Božji poslanici. Božji poslanici su došli da Ademove potomke, bez obzira iz kojeg naroda bili, koje boje kože bili, na kojem kontinentu živjeli, izvedu iz tama neznanja u svjetlo znanja, iz tama robovanja lažnim bogovima, robovanje jednom jedinom istinskom bogu, u čijoj ruci je dobro i zlo i dunjaluka i ahireta. I da pokažu ljudima da je dobrota, vrijednost i takmičenje u snazi imana, u dobrim dijelima, ko će više dobra uraditi, prema Allahu Dželešanu u vidu namaza, u vidu posta, u vidu hađa, u vidu kurbana, drugih dobrih dijela i dobra među ljudima, ko će više dobra učiniti jedan drugom. To je pravo takmičenje. Ko će više uvakufiti u razna dobra? Ko će napraviti bolnicu gdje će se ljudi liječiti? Ko će napraviti sirotište gdje će ljudi naći, gdje će djeca bez roditelja naći sklonište? Ko će napraviti kuhinju gdje će siromasi doći i moći mirno jesti? To je takmičenje. A ne u tome ko je bijeli ili crni ili ovo. Šta to znači? To ne znači ništa. Jer se na sudnjem danu neće vagati ni boja kože, niti porijeklo, niti bilo šta. Vagaće se isključivo naša djela. I onoliko koliko naša djela budu teška, dobra djela, toliko će biti naša vrijednost. Ništa drugo.